Nakon obilaska obnovljene škole u Vukšinšipku, gradonačelnik Jastrebarskog sa suradnicima obišao je i susjedno naselje Guci. Tamo je grad omogućio dobrovoljnom vatrogasnom društvu Guci uređenje dvorišta. Na inicijativu mjesnog odbora Guci i tamošnjeg dobrovoljnog vatrogasnog društva, grad Jastrebarsko financijski je podržao asfaltiranje dvorišta DVD-a Guci. Godinama se mi mučimo oko toga da bi dobili taj asfalt. Uvijek je nešto važnije od toga i cesta i ovo, međutim, uspjeli smo sada to da se riješi, jer opet je to jedna druga sada slika kada je asfalt, nekad je tu voda i blato i tako dalje. Nisu neke velike intervencije tu za nas zahtjevne, nismo meniti neko društvo koje je glavno tu za ovo područje. Mi smo tu pomoćno društvo ili društvo u sjeni, ali opet se to je tu naš dom i moramo to nekako urediti. Dobrovoljno vatrogasno društvo u Gucima djeluje 65 godina, a sada imaju 30 članova. Ova zgrada je rađena negdje 50. godina, oko 59. 60. godine prošlog stoljeća. Ne. Ali ste obnavljali fasadu? Obnavljena je od 90. znači do 2000. godine je negdje obnavljena fasada, krovište. Pred jedno 5 godina je napravljena iza garaža, kuhinja, WC. To je prošle godine napravljeno, mislim, unazad 5 godina napravljeno. U Gucima je oko 350 stanovnika i svaku nadogradnju javnih površina i ustanova pozitivno pozdravljaju.